Dobar dan, moj ime Dario iz Auto zbog Požega. Spred nas je vozilo Renault Megane paket opreme Business DCI motor, 116 konjskih snaga, 2021. godina sa pređenih 54.610 km. Od bitnije opreme vozilima LED svjetla. Imamo prednja svjetla za maglu, senzore za parkiranje, LED dnevna, gume su ljetne 205-55-16. Vozilo ima metalik boju, vrlo je uredan izvana. Straga su također LED svjetla sa senzorima za parkiranje. Vozilo je moguće financirati do 84 mjesečne rate sa ostatkom ili bez ostatka, sa učešćem ili bez učešća. Rata sa učešćem od 20% bila bi 216 eura. Sva papirologija oko financiranja se odrađuje u našem poslovnom prodajnom centru. Unutrašnjost vozila je vrlo uredna. Imamo znači automatsku klimu, radio osjetljiv na dodir sa navigacijom, multifunkcijski kožni upravljač, tempomat, električne podizače. Sjedala su vrlo uredna, nema nikakvih tragova oštećenja. Za više informacija o vozilu i način financiranja slobodno nam se obratite u najbližoj poslovnici Auto Zubak ili nas kontaktirajte na broj telefona 0800 54 32.